U sklopu projekta integriranog javnog prijevoza putnika na području Varaždinske i Međimurske županije na prometnicama Lepoglave i Bednje, organizirano je brojanje svih vozila i putnika u sredstvima javnog prijevoza. Provedene su i kratke ankete kako bi se utvrdilo postoje li među građanima uopće interes i potreba za integriranim javnim prijevozom. Brojanje je provedeno na ukupno 5 lokacija, a postupak će se ponoviti u ožujku sljedeće godine. Istraživanje postojećeg stanja u osobnom i javnom prijevozu nužno je kako bi se utvrdile i potencijalne lokacije za pokretanje integriranog javnog prijevoza putnika. Ovaj sustav podrazumijeva jedinstvenu kartu za vlak i autobus, što znači da bi putnici s jednom kupljenom kartom mogli koristiti sva vozila javnog prijevoza. Ovakav sustav pridonosi povećanju efikasnosti i kvalitete putovanja, a primjenjuje se u svim razvijenim europskim zemljama. Brojanje vozila i putnika provedeno je kao dio znanstvenog projekta o utvrđivanju pilot linija u integriranom javnom prijevozu Fakulteta prometnih znanosti u Zagrebu i Varaždinskog fakulteta organizacije i informatike. Partneri projekta su Savez za željeznicu, Prometna policija, Strojarska i prometna škola te Varaždinska i Međimurska županija.